vidim da sklada i dalje. A malo mi je krivo. Već sam vidjela najavu na plakatima. Još jedna glumica koja se vinula u estradno nebo samo večeras u Lisinskom, jer već sutra kreće na svjetsku turneju po klubovima naših iseljenika. Ne, ne, još bolje. Po klubovima iseljenika iz čitave regije. Po istočku, zapadnog Balkana. Šote, more, šote, šote, mašela. Samo želim šote, more, da te igram ja. Ako se budem ponašala onako kako se očekuje od mene, a paralelno sam u sebi imala cijelo vrijeme totalno drugi svijet, haharice koja se svima usudi sve reći u lice, a nikad nisam imala hrabrosti za to. Nikad. Zašto? Bojala sam se da ću nekoga povrijediti sa svojom istinom. A i da ću biti ostavljena. Čega sam se više bojala, o to dvoje ne znam. Ali znam da se u životu obično dogodi ono čega se najviše bojim. Razotkrivanja. Kampiranje. Ivana Orlanska. A jebate, nju su spavili. Živale su stvari jedna od druge. Dogovarajući se što će koji dan koja obuć. Pa što ja govorim? I danas je retro i vrijeme posuđivanja krpica. Mislim, ako nemaš novaca ili želica za stajati u redovima ispred raznih hemova. Dakle, između putovanja i nošenja revija po cijeloj ex-ju, trodnevnih ispijanja kavica sa svojim prijateljicama i užasa moje seke koja nije shvatila da sam ja to sve smislila kako bi upisala akademiju. Trajale su moje pripreme za prijemni. Prijemni. Napravila sam ga 3 godine prije. Sa 16, Davorom Mojašom. Igrajući Clary Solange kao gay par. Da li zbog toga što sam prvo u povijesti došla na prijem igrajući istospolnu ljubav? Da li zbog mojih pravih suza, ma što suza, jeca ja dok sam govorila ti koja imaš nevidije ruke. Budi blaga njegovu snu. Tek upa dok ja na akademiju. Tati sam prvo javila tu divnu vijest. A svi su se rasplakali. Nikad ih nisam pitala kojim osjećajem potaknuti. Ali tek nakon što sam i ja završila akademiju, tata nam je otkrio da je on završio prvu glumačku školu u dalekom Elšatu. I da mu je profesor bio Ravnik. Dakle, ja sam bila treća generacija koja je profesor Marinković predavao. Potom me ispada da je glumačka dinastija Redgrave mala beba prema našoj, jel? I zato se nikad nisam složila sa Sekinim geslom da tradicija u našoj obitelji počinje od nas dvije. Političkim dekretom su i tata i stric poslani na Pelješac da obrazuju narod. Pa valjda su nešto učinili s nama dvijema. Doduše sa mnom bitno manje. Stric je bio profesor engleskog i hrvatskog, čije sam privatne instrukcije iz engleskog uspješno je skinuo.